Večeras u Dnevniku donosimo. Korisnicima privatnih domova Karlovačka županija sufinancira smještaj s 200, 300 ili 500 kuna mjesečno. I zaposlenici karlovačkih vrtića mirnim okupljanjem protiv izmjena zakona neprihvatljive su. Grad Karlovac ponosni vlasnik European Energy Award certifikata. Poštovani gledatelji, dobro večer. Ekopan je dobio presudu kojom su poništena rješenja Ministarstva zaštite okoliša i energetike Karlovačke županije i Upravnog suda u Rijeci vezana za izgradnju protupoplavnog zida na Korani. To je i službena sudska potvrda da je Ekopan bio u pravu kada je upozoravao kako se postupak oko izgradnje zida na Korani ne vodi po zakonu, a Denis Frančišković na današnjoj presici pojasnio da je za taj zahvat trebalo provesti postupak ocjene o potrebi procjene utjecaja na okoliš. To bi između ostalog podrazumijevalo i da javnost kaže što misli o zidu na Korani i to prije no što se krene u njegovu izgradnju. Sva javnopravna tijela, uključujući sud u Rijeci, su donijeli odluke koje su proglašene nezakonitim. Sva su, županija je provodila postupak koji je nezakonit, trebala je provoditi postupak ocjene o procjeni utjecaja na okoliš, to je rekla i ova presuda i naložila da se taj postupak sada provede. No, to vjerojatno ništa neće promijeniti. Zid je izgrađen, dozvole izdane. Naravno, realnost je takva kakva je. Dozvole su neke paralelno izdane, nisu osporavane, grad nije zaštitio interes kao što je trebao i de facto imamo to da je taj zid, unatoč tome što nisu ispunjene zakonske pretpostavke, što nije proveden ovaj postupak, on je izgrađen. A Frančišković smatra da dozvole nisu trebale biti, pa tako grad Karlovac nije morao izdati građevinsku dozvolu. Grad ima dvije mogućnosti. Imaju mogućnost tiskati ministarstvo, zapravo imaju mogućnost se uključiti tada u postupku koja je zainteresirana osoba i tražiti zapravo da kaže nešto u tom postupku, što nije. Što sama ta činjenica govori o poziciji grada i njegovom mišljenju. Ili da tiska ministarstvo da se žali i osporava tu presudu, što isto nije, ali i opet je imao u krajnjoj liniji kad je rekao sud morate ponovno provesti postupak, ima mogućnost opet odbiti zahtjev za izdavanje građevinske sa novim razlozima, a imao je debele argumente u našem postupku, što se sad pokazuje da tada, barem tada još u tom trenutku, nema obavezu izdati građevinsku dozvolu. Izigran je zakon, procedura, sve, napominje. A i gradonačelnik uspočitava što nije reagirao ispravno. Gradonačelnik Mandić je u posljednjih tih godinu i pol više puta u javnosti isticao da moraju postupiti po presudi. To je stvarno debelo obmanjivanje javnosti i neiznošenje istine u tom slučaju šta se govorilo i evo ga, mislim, sad se to na kraju i pokazalo i jako smo zapravo žalosni da gradonačelnik nije imao hrabrosti, nije imao zapravo, puno puta se prikazuje kao vrlo inkluzivan čovjek koji sluša sve strane, ali u ovom slučaju je, da tako kažem, brzo poklekao. Teoretski, grad Karlovac može poništiti dozvolu koju je izdao, iako se izlaže mogućnosti da investitor traži obeštećenje. Karlovačka županija može odlučiti da je potrebna procjena utjecaja na okoliš, no Frančišković sumnja da će tako i biti. Ja pretpostavljam da će završiti zahvat, taj postupak, da će županija jednostavno odlučiti da ne treba raditi procjenu utjecaja na okoliš, i da će jednostavno legitimirati postojeće stanje. Ali županija je ta koja je odlučila. Ona mora provesti postupak i mora odlučiti temeljem svih argumenata, temeljem primjedbi sa javne rasprave, kako se i vodi javna rasprava, odlučiti da li je potrebno ili nije potrebno raditi procjenu na okoliš. Ako je potrebno, onda bi se trebalo ići u izradu studije i svega, mislim, ostalog.
Što bi ja bio onako, pao bi u nesvijest kad bi vidio da bi se to sada tako dogodilo. Sumnjam da će to ići u tom smjeru. Mirnim okupljanjem na Korzu i zaposlenici karlovačkih vrtića poručili su da su protiv najavljenih izmjena Zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju. Smatraju ih neprihvatljivim, na što su svi sindikati radnika u predškolskom obrazovanju i udruge odgajatelja već upozorile i vladu, Ministarstvo obrazovanja, Sabor, dječju pravobraniteljicu. Radnice i radnici u dječjim vrtićima u Hrvatskoj današnjim su akcijama rekli odlučno ne ukidanju odredbi državnog pedagoškog standarda i odlučno ne učiteljima u dječjim vrtićima pod uvjetima kojima je to predviđeno izmjenama i dopunama zakona, te najavili da neće stati s pritiscima prema zakonodavcu. Poručili su organizatori sinoćnjih mirnih okupljanja u 50-ak hrvatskih gradova. Grad Karlovac postao je nositelj European Energy Award certifikata. U maloj vijećnici certifikat je gradonačelniku Damiru Mandiću uručio ravnatelj Rege Julije Domac. Grad Karlovac od sada je ponosni vlasnik European Energy Award certifikata. U kampanji je sudjelovalo više hrvatskih gradova. Njih 6 dobilo je certifikat, a među njima najbolji je bio Karlovac. Naime, postigao najviše bodova prilikom ocjenjivanja. Kampanja se provodi već više od 10 godina. Sa područja EU sudjelovalo je više od 1700 gradova i općina. U tom smislu, zaista ovo nije nekakav, i ovo je ozbiljna nagrada koja se provodi po europskoj metodologiji, dakle uz Regeu koja pruža stručnu potporu. Ocjenjivali su ljudi izvan granica Republike Hrvatske i još onda dodatno nezavisno tijelo je provjeravalo te rezultate još jedanput, dakle ta procedura imala dva ciklusa. Ravnatelj Regeje potvrđuje kako nije bilo iznenađenje što je grad Karlovac dobio e-certifikat jer je upoznat s aktivnostima i projektima grada. Inače, za dobivanje ovog certifikata koji vrijedi 4 godine mora se ocijeniti niz komponenti. Ocjenjivale su se stupanj razvijenosti i razrade prostorno-planske dokumentacije, pripremne dokumentacije, strateški dokumenti, povezanost projekata sa proračunom, razina investicija na području grada, provedeni projekti, povezanost u različitim područjima, energija, održivost, otpad. Dakle, baš to je jedna ozbiljna metodologija koja se primjenjuje. Grad ide u smjeru zelenog i to implementira u sve svoje projekte, potvrđuje gradonačelnik Damir Mandić. Naš cilj da Karlovac u toj jednoj svijesti samoodrživosti, mogu to tako reći, ali i te neke zelene energije generalno, taj nekakav naš cilj je na koncu inspiriran i onim što Karlovac danas jest. Karlovac jest zeleni grad, on je na neki način grad u parku. Na tragu održivosti i obnovljivih izvora energije, gradu je želja kroz nekoliko godina grijati se na geotermalne izvore. U nekoj bližoj budućnosti, o godinama ne bih precizirao godine, zaista naša toplana bude toplana koja će grad grijati na geotermalne izvore, toplu vodu iz zemlje. Jel? Na tome se radi i tu negdje naravno očekujemo i dalje suradnju sa svima. Naravno da je to jedan jako skup projekt. I što se tiče istraživanja, ali što se tiče realizacije, i tu smo na neki način naslonjeni prema europskim fondovima. Mandić je najavio i zeleni GUP kojeg bi trebalo donijeti na gradskom vijeću 2023. godine, a on će biti vodilja za sve daljnje izgradnje i planove na području grada. Milijun kuna osigurano je u proračunu Karlovačke županije za sufinanciranje smještaja starijih i nemoćnih u privatnom smještaju po korisniku od 200 do 500 kuna mjesečno. Više o kriterijima saznajte u sljedećim minutama. Uvjet za sufinanciranje smještaja je da korisnik ima prebivalište na području Karlovačke županije u posljednjih 10 godina, da je smješten u privatnom smještaju koji ima sve dozvole za rad, te da nema mirovinu veću od 3.500 kuna.
Svi oni koji su u obiteljskim domovima, a imaju nažalost mirovinu manju od 1500 kuna, mjesečno će dobivati po 500 kuna kao potporu za smještaj u obiteljskom domu, što godišnje iznosi 6000 kuna, što je zapravo Karlovačka županija njima omogućuje besplatno gotovo mjesec i pol smještaja. Oni korisnici koji imaju mirovinu od 1500 do 2500 kuna dobit će 300 kuna sufinancirani smještaj, a oni koji imaju veću mirovinu od 2500 do 3500 kuna dobit će potporu od 200 kuna. Prema riječima zamjenice županice Vesne Hajsan-Dolinar, na taj način pomoći će 467 korisnika od ukupno 754 koji su u obiteljskim domovima. Oni koji ne ostvaruju pravo su oni koji ili nisu iz Karlovačke županije ili imaju mirovinu veću od 3500 kuna. Ono što je bitno naglasiti i izreći je da će pružatelji usluge za korisnike predavati Karlovačkoj županiji, odnosno Upravnom odjelu za hrvatske branitelje i zdravstvo, zahtjev za nadoknadom sredstava, a isti račun će korisnicima umanjiti. Time ćemo olakšati prijavu jer korisnici bi teško sami prikupili dokumentaciju i vodili brigu o mjesečnim prijavama i zahtjevima, tako da smo to iskomunicirali sa sva 42 obiteljska doma. Oni su suglasni, analizu su nam poslali koliko koji korisnik ima visinu mirovine i na osnovu toga imamo razrađene kriterije. Prema navedenoj analizi, 57 korisnika za potporu od 500 kuna, 211 za potporu od 300 kuna, a 194 za potporu od 200 kuna, kazala je Hajsan-Dolinar. Sufinanciranje ne može ostvariti korisnik koji ostvaruje sufinanciranje od strane nadležnog ministarstva, Centra za socijalnu skrb ili po nekoj drugoj osnovi. U tijeku je postupak savjetovanja s javnošću koji traje do 18. ožujka, a provedba mjere počinje nakon što ona bude potvrđena na Županijskoj skupštini u travnju ove godine. U Akvatici je otvorena izložba HGSS-a pod nazivom Trending hashtag HGSS70. Radi se o prvoj izložbi tweetova u Hrvatskoj. Kreativnost i nesebična briga za druge zajednički su nazivnik izložbe tweetova uz naglasak na sigurnost boravka u prirodi. Najbolje humoristične i edukativne tweetove HGSS-ovaca moguće je vidjeti na novootvorenoj izložbi u slatkovodnom akvariju. Način na koji je ova izložba postavljena je inovativan, moderan, prati trendove komunikacijske inovacije i sigurna sam da ćemo se zabaviti čitajući ove zabavne tweetove. Karlovački GSS-ovci nisu proslavili 40. godišnjicu postojanja 2020. zbog pandemije. Zato je ovaj ožujak u znaku Karlovačke i Gorskih spašavatelja. Postavili su izložbu, a planiraju i druge aktivnosti. Sve to kako bi građane upoznali sa svojim djelovanjem. Nju čine volonteri, suradnici, spašavatelji, gorski spašavatelji, svi aktivni pripadnici i oni koji su u pričuvnom sastavu, njih gotovo 60, koji mogu slobodno reći imaju 30 i više instruktorskih licenci i tih ujedno nešto manje od 60 ljudi posjeduje više od 110 specijalističkih obuka, koje zapravo je svakodnevno od 0 do 24, 365 dana u godini na raspolaganju, to jest u službi građana grada Karlovca, kako i županije, tako i cijele Republike Hrvatske. Izložbu je otvorio gradonačelnik Damir Mandić, koji se zahvalio gorskim spašavateljima na svemu što čine za Karlovac i njegove građane. Naravno, tu prije svega mislim na poplave, ali evo, i potresi su isto bili naša svakodnevica. Hvala Bogu, ne na toj razini kao u Petrinji, Sisku, odnosno Banovini. Znam da ste i tamo odradili vrhunske poslove i nekako vjerujem da je vama sve to skupa sastavni dio vašeg života i vaš životni izbor, onog čemu ste se posvetili,
ali sam uvjeren da niste ni svjesni koliko nama koji nosimo neku odgovornost, koliko vi u nama u stvari ne samo da olakšavate, nego sigurno je smanjujete i onaj jedan dio pritiska i panike, jer znamo da ste vi tu i da ćete vi u tim trenucima odraditi ono osnovno, a to je pomoći i spasiti život. Izložba ostaje otvorena do 8. travnja. Povodom Međunarodnog dana žena u Gradskom kazalištu Zorindom održan je koncert Klape Sveti Jura i Hrvatske ratne mornarice na inicijativu Kluba žena 110. brigade. Prvi je to put da su Dan žena organizirali na ovaj način. Moj lipi, ovako je Klapa Sveti Juraj obilježila večer Dana žena u Zorindomu. Voditelj Klape Marko Bralić s nama je podijelio svoje zadovoljstvo. Velika nam je radost da smo večeras ovdje u Karlovcu. Klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice je, ja bih rekao, već domaćin ovdje u ovom prekrasnom gradu, a posebno nas veseli da smo evo večeras povodom Dana žena gosti vašeg grada u ovom prekrasnom Zorindomu. I evo da ćemo imati svoj cjelovečerni koncert na poziv braniteljica, pripadnika 110. brigade. Jedna lipa večer koju evo od srca posvećujemo ponajprije damama, ženama koje danas evo slave svoj dan, Dan žena. Bralić nam je otkrio kako je žene lako šarmirati pjesmom, posebno u odjelu mornara. Pa ja bih rekao da evo, sasvim sigurno dame imaju simpatije, pogotovo prema mornarima. Znate, ono u duhu onih stihova, romantično srce mornara u bijelom odjelu. Večera smo u plavom odjelu jer je zima i kodeks naše odore je plavi, ali u svakom slučaju lijepo je da dame vole Klapu Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice, da vole naše pjesme, da ih rado pjevaju i tako, evo, to, ovo je jedna lipa večer, jedno lipo druženje i jedna lipa poruka zajedništva i onoga što sam Dan žena po sebi znači. Iako Klapa Hrvatske ratne mornarice često gostuje u Karlovcu, prvi je ovo put na inicijativu udruge 110. brigade na Dan žena. Inicijativa je pokrenuta od našeg kluba braniteljica Domovinskog rata i ispred gradskog Zorindoma zajedno smo, znači, razmišljali o tome da li možemo za 8. mart pozvati Klapu ratne mornarice Sveti Juraj. Napravili smo zahtjev prema Ministarstvu obrane. Ministar obrane se usuglasio s prijedlogom, donio odluku i danas ćemo uživati u nastupu Klape Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj u Karlovcu. Na čelu kluba žena bez kojih ovog koncerta ne bi niti bilo je Sabina Protulipac, jedna od 65 članica kluba, žena koje su svaka na svoj način u ratnim danima davale svoj doprinos. Može se reći da su žene u ratnim godinama bile zapravo ravnopravne s muškarcima? Jesu, ali to je trebalo izboriti isto tako. Znači, nije manje vrijedna niti jedna supruga branitelja koja je morala biti na radnom mjestu, djecu otpremiti u školu, pa kad zasviraju uzbune biti u toj situaciji da ne može do djece. Morala je voditi brigu o kompletnom kućanstvu. Isto tako sve braniteljice koje su radile u sustavu na različitim mjestima, od prve crte do logistike, su dale svoj doprinos, jer vojska bez logistike ne može funkcionirati. Tako da svi ti naši građani, naš Karlovac koji je disao i živio u to ratno doba i pod zamračenjima i pod uzbunama, svi su oni dio te priče, tako da ne treba nikome umanjiti ulogu. Ne vraćaš se više. U pismeni
Karlovački komorni orkestar glazbene škole Karlovac pod umjetničkim vodstvom dirigenta Vetona Marevcija Karlovčanima priprema prvi ovogodišnji koncert pod nazivom Idila. Kako sam naslov sugerira, romantičnim melodijama priziva se utopistički karakter glazbe. Koncert je na rasporedu u subotu 12. ožujka u 19.30 u Zorin domu. Jedini ženski nogometni klub u Karlovačkoj županiji, Četiri rijeke, ima više od 60 igračica u tri selekcije i odlično im ide. Jedna slačionica, premalo prostora u klupskim prostorijama, nogometno igralište koje same održavaju kose, bojaju golove. Ništa od toga ne spriječava jedini ženski nogometni klub u Karlovačkoj županiji, onaj Četiri rijeke iz Karlovca, da uživa u igri, druženju, uspjesima. A i u gradu su rekli da će to biti riješeno, prostorije proširane, pa će i onako velik elan još porasti. Igraju na terenu koje su dobile 5 godina na korištenje. Koriste prostorije koje im je ustupio nogometni savez. Gradonačelnik Damir Mandić, napomenuši da je ovaj ženski nogometni klub posljednjih godina rastao pa je nadrastao i uvjete koje je imao, najavio je da će igralište na kojem djevojke treniraju i igraju dobiti umjetnu travu. Grad se obvezao da radi pripremu, a Hrvatski nogometni savez će financirati umjetnu travu. Tako da smo i tu malo razgovarali na koji način njima organizirati njihova natjecanja, da kad krenu ti radovi da oni na neki način nisu zakinuti što se tiče svojih aktivnosti. Vjerujem da, s obzirom da treba provesti javnu nabavu i sve, vjerujem da će ti radovi krenuti u ljeto, tako da ih neće puno poremetiti. Predsjednica kluba Nikolina Zorinić ponosna je na sve nogometašice. Jedna selekcija seniorke, ponos naš, igraju drugu hrvatsku nogometnu ligu za žene, imamo pionirke i kadetkinje, one igraju ligu središte, imamo male djevojčice koje još nemaju pravo nastupa, to su ove naše Žabice, Karlići i budućnost kluba naravno. Vi znači ne možete ni prijateljske utakmice igrati s nekim iz Karlovačke županije? Ne možemo. Igramo prijateljske utakmice sa Koprivnicom, igramo sa Lepoglavom, bili smo u Sesvetskom Kraljevcu na prijateljskoj utakmici. Odigrali smo čak ove godine, seniorke su odigrale sad evo pripremnu utakmicu u Malom Erjavcu sa ekipom od tamo i tako. U njihovim redovima ima mjesta za sve potencijalne nogometašice, one najmanje ponajprije. Pozivamo sve djevojčice, znači od 7 godina nadalje, da nam se pridruže, da vide da nogomet nije samo muški sport, putujemo puno, družimo se, putujemo, znači igramo sa curama Dubrovnik, Zadar, Split, Pula, znači ima nas po cijeloj Hrvatskoj. Evo, bilo bi nam drago, svaka djevojčica je dobro došla, neka nam se pridruži. Promjenjivo oblačno. Uz više oblaka mjestimice su moguće slabe oborine na granici kiše i snijega. Najniža jutarnja temperatura uglavnom između -4 i 1, najviša dnevna od 5 do 10 stupnjeva. Zbog niskih temperatura tijekom noći i ujutro bit će veća opasnost od poledice na vlažnim dijelovima kolnika. Pozivamo vozače da brzinu i način vožnje prilagode uvjetima na cestama, poštuju prometne propise i ograničenja te ne kreću na put bez zimske opreme. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.